Programsko vijeće Cirkus, šta je zapravo vaš stav? Vi sad ne pozivate da dođe svjedočiti, a kažete da je to tijelo Cirkus. Da, upravo to. Dakle, nelegalno, cirkus, igraonica Nikole Grmoje koju on jako dobro koristi, ja moram priznati, ja ću to skinuti kapu kako on to radi, ovaj fino. Došao je u Fokus, ne radi ništa, znači to su gluparije, dogovara sa kolegama da protivnike udaraju mikrofonima po glavi, kasnije dogovara sa Buljem da trči za mnom, to su se, pogledajte snimke, mislim da RTL televizija ima najbolje snimke, pogledajte malo snimke, kako oni pogledima dogovaraju akcije. Što je to imao cirkus? Ali, ja, primijetili ste, nemam problem s tim likovima. Dakle, kao što sam rekao jučer, ponovit ću i danas, ja ih sve marendam zajedno. Ako žele bilo kakav obračun, šah, stolni tenis, običan tenis, boks, neke zaberu vrijeme, mjesto, ja ću ih pobijediti ili samoga ili u simultanci, nije problem, a njihovu igraonicu, igrokaz i cirkus ću raskrinkavati, jer neko mora reći hrvatskim građanima da to nema veze s mozgom, da je to cirkus i da se tako ozbiljna politika ne vodi. Dobro,